Hi, this animation was filmed in Croatian, so if you're not one to speak Croatian, there is an option to turn on English captions somewhere up there or down here depending where you're watching this. Enjoy! Dobro, razrede, recite mi, jeste li nekad žrtvovali svoje fizičko ili mentalno zdravlje tako što ste pristali na nešto jako to uopće niste htjeli samo zato što niste znali kako reći ne? Cijeli svijet konstantno promovira tu ideju da ako želite biti u dobrim odnosima s drugim ljudima morate biti velikodušni, empatični i generalno ih podržavati. Ali što je s načinom na koji se ponašate prema sebi? Što ako ljubaznost koju pokazujete drugima zapravo šteti vašoj dobrobiti? Možda ste upoznati s pojmom people pleaser. People pleaser je osoba koja ima emocionalnu potrebu zadovoljiti drugima i time često šteti vlastitim potrebama ili željama. Možda jednog dana dođete u svoj lokalni kafić i vidite svog omiljenog konobara, priđete mu i pitate: "Ej, jel ti danas ne bi trebao biti slobodan dan? Otkad ti radiš srijedom?" "Ma ne radim srijedom, ali danas pokrivam za Barbaru." "Šta opet? Ovo je onak 4. tjedan da ju pokrivaš smjenu." "Da, ali u zadnje vrijeme govori da je jako umorna i stalno ima nekakve bijesne ispade na poslu. I eto, sad joj uskače malo i pomažem dok se ona zadnjih par tjedana odmara." "Odmara? Odmara od čega? Od nerađenja svog jebenog posla? Pogledaj me. Nisi imao slobodan dan već mjesec dana. Površnjaci ti toliko vise, mogu s njima pod brisat. Ruke ti se tresu ko da su te zatvorili u hladnjak na 2 tjedna, a krv ti sad vjerojatno teče zajedno s Red Bullom i brufenom." Anyways, ljudi često miješaju ljubazne osobe s people pleaserima. Ljubazne osobe ponašaju se ljubazno jer žele usrećiti druge ljude, dok se people pleaseri ponašaju ljubazno s namjerom da izbjegnu sukobe. Ali ako joj kažem ne, bit će ljuta na mene što joj nisam dao da ode na odmor. Kakav čato prijatelj i kolega bit? Super je željeti najbolje svojim prijateljima, ali ponekad vas ljudi mogu uzeti zdravo za gotovo, odnosno naviknuti na to da ste im uvijek na raspolaganju i da uvijek radite onako kako njima odgovara. I gotovo je sigurno da će u nekom trenutku početi iskorištavati vašu dobročinnost u vlastitu korist, ne razmišljajući nanosi li vama to ikakvu štetu. To se zove manipulacija. Ljudi koji su manipulativni najčešće ni sami ne znaju da su manipulativni. Nitko se ne probudi jedan dan i kaže: "Mislim da će danas biti jako manipulativan." Vaš mozak smišlja sve moguće izgovore kako bi racionalizirao ponašanje vama dragih ljudi. Ali morate definirati kako bi se ljudi trebali ponašati prema vama i poštovati sebe dovoljno da ne dopustite ljudima da vas dovedu u loše situacije. Kolegica vas već tjednima ispituje da joj pokrivate smjene jer je umorna, no vi ste također umorni i imate svoje vlastite obaveze. Može biti teško reći ne kad se nalazite u takvoj nezgodnoj situaciji, ali dobar način za procjenjivanje situacije je sagledavanje te iste iz treće osobe, odnosno s nekog objektivnijeg stajališta. Naravno, navedeni se primjer gdje vas kolegica na poslu neprestano moli za pokrivanje smjena ne nalazi prilično visoko na ljestvici situacija u kojima je teško reći ne, u odnosu na neke puno ekstremnije situacije u kojima vam osoba može prijetiti sa "napravi ovo ili ću te ozlijediti" ili čak "napravi ovo ili ću ozlijediti sebe". Ovo vas stavlja u još više kompliciranu situaciju jer uz odgovornost za svoje dobro osjećate dodatnu odgovornost za njihovo dobro. Ali ovo je nešto preko čega jednostavno treba preći. Nije sebično htjeti najbolje za sebe. Kao od prijatelja, od vas je očekivano da se brinete za njihovo dobro, ali kada ta briga krene negativno djelovati na vas, onda je vrijeme da kažete ne mogu. I naravno, reći ne u ovakvim situacijama neće imati savršen ishod, ali ako ste okupirani brigom za tuđe dobro, ko će se brinuti za vaše dobro? Problem s prihvaćanjem nesavršenosti riječi ne je posljedica hipersvjesnosti toga kako se drugi osjećaju i pri tome često zanemarivanje toga kako se vi osjećate. Nedonošenjem odluka koje su namijenjene vama osjećate se kao da se stalno zakopavate ispod drugih ljudi. Nesposobnost zauzimanja za sebe, dopuštanje drugima da gaze po vama i podržavanje tuđih ideja jer se bojite da ćete u suprotnom biti odbačeni. Ako duboko razmislite o tome,
To su navike, dakle, što više odgađate reći ne takvom ponašanju, to će vam biti teže prekinuti ga. Ali to možete napraviti tek kada ste samo svjesni. Takvo otrcano, banalno sranje čujete cijelo vrijeme posvuda i mislite u redu, naravno. Ali stvarno, reći ne i biti svjestan dobrog i lošeg koje će proizaći iz tog, odnosno nesavršenosti riječi ne, to je jebeno moćno.